Jeste li znali da u svijetu živi više Hrvata izvan Hrvatske nego u samoj Hrvatskoj? Ovdje nas ima oko 3 ili 8 milijuna, dok izvan granica te od Europe do Amerike i Australije živi još barem 3 do 4 milijuna Hrvata i njihovih potomaka. Znači nas bi ukupno moglo biti 7 ili čak 8 milijuna, ali zamislite ovo. Što bi se dogodilo kada bi se svi oni jednog dana vratili u Hrvatsku? Ajmo zamisliti tu ludnicu. Prva stvar, stanovništvo. Hrvatska bi preko noći imala duplo više ljudi. Gradovi bi se napunili, a mnoga mala mjesta ponovno bi živnula. Zamislite Liku ili Slavoniju punu mladih obitelji koje se vraćaju iz Kanade i Njemačke. Škole koje su zatvorene zbog manjka djece opet bi bile pune. Statistički gledano, Hrvatska bi odmah postala jedna od gušće naseljenih država u regiji. A zamislite i popis stanovništva, popisivači bi imali posla kao nikad do sad. Sad, ekonomija bi doživjela pravi roller coaster. Pozitivno, milijuni novih radnika, stručnjaka i poduzetnika. U zemlju bi došlo iskustvo iz Njemačke, Amerike, Australije. Zamislite sve te doktore, inženjere, informatičare, ali i građevinare i obrtnike. Svi odjednom u Hrvatskoj. BDP bi mogao skočiti, a Hrvatska bi mogla postati mala Švicarska Balkana. Ali s druge strane problemi. Gdje bi svi ti ljudi radili? Stanovi bi postali zlato, cijene bi otišle u nebo. Ceste bi bile zakrčene, javni prijevoz prepun, a i za običnu kavu na rivi čekalo bi se pola sata. I naravno, zamislite redove na šalterima u Poreznoj ili MUP-u. Jedan od najzanimljivijih dijelova bio bi kulturni miks. Hrvati iz dijaspore donijeli bi svoje naglaske, običaje i stil života. Na zagrebačkoj špici čulo bi se sve, od kanadskog engleskog do australskog slenga. U Slavoniji bi se možda slavili i američki dan zahvalnosti, dok bi u Dalmaciji kafići nudili flat white i maple sirup palačinke. Nogometna reprezentacija. Vjerojatno najjača ikad. Svi oni koji danas igraju za druge države mogli bi obući hrvatski dres. Možda bismo imali i nekoliko zlatnih medalja više na olimpijadi. Jedan od najzanimljivijih dijelova bio bi kulturni miks. Hrvati iz dijaspore donijeli bi svoje naglaske, običaje i stil života. Na zagrebačkoj špici čulo bi se sve, od kanadskog engleskog do australskog slenga. U Slavoniji bi se možda slavili i američki dan zahvalnosti, dok bi u Dalmaciji kafići nudili flat white i maple sirup palačinke. Nogometna reprezentacija. Vjerojatno najjača ikad. Svi oni koji danas igraju za druge države mogli bi obući hrvatski dres. Možda bismo imali i nekoliko zlatnih medalja više na olimpijadi. Osim nogometa zamislite i ostale sportove. Košarka, vaterpolo, tenis. Svi talenti koji su odrasli u Americi, Kanadi ili Australiji vratili bi se igrat za Hrvatsku. Hrvatska bi odjednom imala sportske lige svjetske razine. I ne samo sport, scena zabave i glazbe bila bi eksplozija stilova. Od tamburice do hip-hopa iz Chicaga, sve bi se spojilo. Ali naravno nije sve tako bajno. Infrastruktura bi bila ogroman problem. Škole i vrtići bili bi prenapučeni, bolnice prepune. Na moru bi turisti morali dijeliti plaže s milijunima novih domaćih. A zamislite samo ljetne gužve na autocesti prema Dalmaciji. To bi bila kolona od Zagreba do Splita bez prestanka. Pitanje je i bili se svi ti ljudi mogli lako prilagoditi životu ovdje. Mnogi Hrvati iz dijaspore navikli su na uređen sustav i drugačiji mentalitet. Sudari kultura bili bi neizbježni. Na primjer, Hrvat iz Njemačke naviknut da vlak kreće u 12:01, a kod nas još uvijek čekamo samo malo. Smiješnih, ali i napetih situacija bilo bi na svakom koraku. Povratak dijaspore promijenio bi i društvo. Pojavila bi se nova politička pitanja. Tko ima pravo glasa? Tko odlučuje o važnim temama? Možda bi Hrvatska odjednom imala puno jači glas u Europskoj uniji, a možda bi došlo i do većih podjela, oni stari Hrvati i oni novi povratnici. To bi moglo biti i zabavno i kaotično u isto vrijeme. Dakle, kada bi se svi Hrvati iz dijaspore vratili u Hrvatsku, doživjeli bismo pravi potres, i pozitivno i negativno. Hrvatska bi bila punija, življa i bogatija, ali i haotičnija, gužvovitija i skuplja. Bio bi to eksperiment stoljeća. A sad pitanje za vas, biste li vi voljeli da se to dogodi? Ili mislite da bi Hrvatska pukla pod tolikim pritiskom? Pišite mi u komentare, a ako vam se sviđa ovakva tema, lajkajte video i pretplatite se na kanal. Jer u sljedećem videu istražujemo još jednu zanimljivu što ako situaciju.